Od prije mjesec dana kada su i krenule vožnje u dvijema replikama Fordovi iz 1905. na električni pogon postale su turistički hit. Uživaju dakle najviše turisti i nešto Zagrepčana, a u buduće će sigurno i više jer se besplatno Zrinjevcem mogu provozati svake srijede od 10 do 16 sati. Danas su to učinile i brojne poznate face te gradski političari. Zna se da sportaši promoviraju zdrav život, zdrav način života i sve što se tiče toga, tako da i ovim putem podržavamo akciju čišćeg okoliša, zdravijeg života putem uvođenja električne energije u automobile. Pa prije svega lijepo je to što nema zvuka, što ne buči automobil. Naravno ovo može ići, pošto je u turističke svrhe, vozi se lagano, ima vremena za razgledanje, šumovi ne smetaju i naravno zaštita okoliša je jako bitna. Okoliš je itekako bitan, a njegovoj zaštiti doprinose i električni automobili, pa je s ciljem njihove promocije HEP odlučio i sponzorirati vožnje srijedom. No svakih dan možete platiti i birati između 3 ture. Zrinjevcem do Tomislavca, obilazak Lenucijeve potkove ili pak Gornjeg grada.